Molim te ponovi kaj da ti donesem. Donesi mi fokuser. Da. Evo ovo imam, to si mi donijela. Sad mi treba još fokuser, da. I dobuk, naravno. I pojas. Da. Dobro. Zamolit ću na samom početku direktora Hrvatskog para-taekwondo saveza, gospodina Vladu Košišanca, da vas kao domaćin lijepo pozdravi i evo i sama zaželi svojevrsnu dobrodošlicu. Vlado, izvolite. Naš Hrvatski para-taekwondo savez, možda 2-3 riječi kako bi se upoznali s nama. Osnovani smo prije 2 godine, 2016. godine u 11. mjesecu. Naš Hrvatski paraolimpijski odbor nam je pomogao u tome svemu i na njihovu sugestiju, bolje rečeno, smo i napravili naš savez kako bi okupili osobe s invaliditetom. Znači, u ovo kratko vrijeme, u 2 godine, napravili smo lijepe rezultate. Prvi rezultat je napravljen još 2016. godine, povijesna medalja za Hrvatsku. Para-taekwondo kao takav, osim što osnažuje osobu, osim što je vodi na jedan put koji omogućuje normalan život, ja bih to tako rekao, normalniji barem život, to su sve normalno ljudi kao i mi svi ostali, koji imaju svoje želje, svoje prohtjeve, svoje razmišljanja. Mogućnosti i teškoće, kao svatko. Tako je. I nisu oni ono što se često mi dogodi i događa se još uvijek, ali sve manje. Sve manje, zato što evo sada i mediji su krenuli malo jače s prikazom osoba s invaliditetom, ne samo u taekwondou, ali posebno je para-taekwondo dobar, reći ću dobar, jako dobar, zbog toga što radimo na tijelu od glave do pete, na tijelu samom vanjskom, a radimo na unutrašnjem dijelu, znači ova duša, kako bismo rekli, što sam spomenuo već, to je vrlo, vrlo bitno za osobe s invaliditetom. Tako recimo vam mogu reći da neki od njih koji su došli trebalo je dugo vremena, čak 2 godine za neke od njih da smo ih uspjeli dovesti do jednog, reći ću, slobodnijeg kretanja, razmišljanja, smijeh je došao na usta što nije prije bilo na lice. Znači oni su promijenili svoj način života i to je upravo taj terapijski. Ima razlike između taekwondoa i para-taekwondoa. Taekwondo je sport, normalan, i para-taekwondo je sada sport, ali para-taekwondo vodi brigu o osobama s invaliditetom. Sve osobe s invaliditetom su uključene, počevši od intelektualnih teškoća, tjelesnih nedostataka i da sada ne idemo u detalje. Ono što je bitno, taj naš para-taekwondo je usput i terapijski taekwondo. On se ne brine samo o natjecateljima i o sportskom dijelu, nego i o rekreativnom dijelu. Mi u tom dijelu para-taekwondoa, gdje možemo reći slobodno, osposobljavamo ljude za normalniji život. Što znači? Kada oni dođu kod nas, prvo se moramo upoznati, prvo vidjeti što je moguće, što nije moguće, što oni žele. A evo, recimo, ova ekipa koja je sada kod nas počela je prije 5 godina. Ima neki koji su kasnije došli, ali oni koji su dugo kod nas, kao što je naša Biba, krenuli smo prvo rekreativno. Praktički krenuli smo s tim terapijskim taekwondoom i onda su oni odlučili ići u sportski dio. Znači, kada su vidjeli taekwondo i kada su vidjeli naše taekwondoaše, oni su odlučili i oni su rekli mi bi to željeli. I tada smo mi morali stvoriti nešto, napravili smo program, napravili smo plan. Ja sam počeo, evo moram to spomenuti, 2001. godine raditi s djecom s posebnim potrebama, s invaliditetom u osnovnoj školi Grigora Viteza. I dan danas još radimo s njima, tako da recimo ima lijepi slučaj, zanimljiv slučaj. Ja nisam prepoznao više tog dečka jednog koji je sada došao, ima 21 godinu, kaže ja sam kod vas trenirao 2003.
Rekao, izvrsno, bravo. I evo sada dolazi i dalje kod Kao nas. muškarac, ne kao Tako je, dječak, nego kao odrastao muškarac. Tako je, da. Naš Hrvatski paratekvondo savez je osnovan 2016. godine na inicijativu Hrvatskog paraolimpijskog odbora, jer je bilo potrebno, pošto paratekvondo se u svijetu razvija i pošto smo mi već kao klub imali neke rezultate prije osnivanja saveza, kako bi mogli realizirati svoje aktivnosti u što boljem obliku i što bolje prezentirati nas u svijetu, napravili smo Hrvatski paratekvondo savez. Zdravko, kakvu si ti medalju osvojio? Ja zajedno na treningu osvojio sam 5. mjesto. Trenerica i Vlada trenicu meni jako dobro. Ja sam sretan. I voliš trenirati, ovdje nije ti teško? Na kaki uvijek volim trenirati, ja treniram 2 godine. Jeste li proslavili zapravo tvoj uspjeh? Je li bilo uspjeha, grljenja, ljubavi? Je, uvijek volim sve i uvijek ja hvalim i trenerima koja je Martina dobra i Vlada dobar. Uvijek svima se zahvaljujem. Ovo sam snimio. Jesam, ovo sam snimio. To. Ajde. Speak now. Dinamo very good. Yes, you speak now. You speak. Yes. And which one? Another one. Rijeka. Yes. And who is in Split? Hajduk Split.
Moj tata je moj superheroj. Njemu ništa nije bilo teško napraviti za ljude koje voli. A mene i mamu volio je najviše na svijetu. U to sam siguran. Moj tata je volio provoditi vrijeme sa mnom. I ja sam volio provoditi vrijeme sa njim. Često smo zajedno išli na putovanja po Europi i Hrvatskoj. Volio sam s tatom ići u restorane, posebno u McDonald's i u Antingaj. Volio sam s tatom ići na kavu, a to je zapravo baš smiješno, s obzirom na to da ni on ni ja nigdje nismo pili kavu. Kada sam imao 6 godina, moj tata se razbolio. Iako je bio bolestan, želio je provesti što više vremena sa mnom. I kad nije bio u bolnici, uvijek me vodio u školu. Moj tata više nije živ, ali uvijek će biti moj superheroj, koji me gleda i čuva sa neba, a živi u mojem srcu. Posebni ljudi žive u našim srcima i kada nisu pored nas. Tako poseban i neizmjerno velik čovjek bio je naš zauvijek nezamjenjivi Vlado Požežanac. Nazvali bismo ga trenerom, prijateljem, odgojiteljem i ocem, ali bio je naprosto puno više od toga. Bio je snažni ratnik koji je udahnuo zajedništvo u sve nas. Bio je vizionar, entuzijast ispred svog vremena, predan da se bori za dobro u ovom svijetu, naš vlastiti superheroj. Svojom dobroćudnosti i nesebičnosti naučio nas je da u životu valja biti ustrajan i hrabar, da treba hodati uzdignute glave i zauzeti se za one koji to sami ne mogu. To sve činio je i on sam, postavivši ogromno nasljedstvo svima. Para tekvondou, hapkidu i tekvondou. U svakom od nas pronalazio je i svim silama izvlačio ono najbolje, pretvaravajući nas pritom u bolje ljude, odnosno u ljude kakve bismo zapravo i trebali biti. Uvijek bi nas ohrabrivao i poticao, a sve to pristupom punim obzirnosti, poštovanja i ljubavi, te naravno uz njegov srdačan posvet. Problem bi samo nastajao kada bi se netko požalio da nešto ne može, jer onda bismo poznali njegovu tvrdoglavu stranu, budući da ne mogu u njegovom rječniku nije postojalo. Zbog toga do izražaja dolazi njegova požrtvovnost prema sportu kojeg je živio, učenicima i naravno obitelji. Zračio je beskrajnom pozitivom, a u svakome trenutku, dobrom ili lošem, zna je pronaći svijetlu točku i našaliti se, pa i na vlastiti račun. Jer bio je takav skroman, nesvjestan vlastite važnosti. Uz njega smo shvatili da se do uspjeha dolazi radom, ustrajnošću i odricanjem i da isti treba prihvatiti s poniznošću i poštovanjem. Ipak, snaga do kraja ostaje njegovom najjačom osobinom po kojoj ćemo ga pamtiti. I nadamo se da ćemo smoći barem djelić te snage kako bismo dostojanstveno nastavili ono što je on započeo. Trener, učili ste nas da je nebo granica, a kako ste sada vi ovdje, vama ćemo od sad stremiti. Spavajte mirno s nađenima i svjetlom srećno nekom svjetli. Hvala.
Moj trener Vlado je bio super trener i nikad ga neću zaboraviti iako mi fali. Dragi, poštovani, zauvijek najbolji treneru. I dalje se pokušavam uvjeriti kako je ovo sve ružan san i da ste još uvijek tamo u našem klubu, s nogom na fotelji i rješavate neke mailove. Teško je ispuzati iz ove čahore tuge pune suza i bilo što sročiti jer nema riječi koje vam mogu opisati što ste sve odnijeli sa sobom. Ništa više neće biti isto. Iako skroman i jednostavan, bili ste jedan od najjačih boraca koje sam ikada poznavala. Čovjek koji je nesebično uvijek širio svoje znanje i pomagao nam da rastemo kao sportaši i kao ljudi. Puno ste vremena i živaca žrtvovali za nas, a bili ste daleko više od trenera. Naš prijatelj, savjetnik, skrbnik, ruka pomoći, oslonac, učitelj i inspiracija u bilo kojem trenu. Sve što ste učinili i stvorili zauvijek će ostati u povijesti. Učinili ste razliku u ovom svijetu i to posebno za one drugačije, a od samog kluba ste pak načinili obitelj i to je ono najljepše što ostaje za vama. Mislim da me u životu nikada ništa nije pogodilo u ovoj mjeri jer ste bili zaista veliki uzor i utjecaj. Nevjerovatno je kako ste od one stidljive i smotane štreberice od prije 4 godine napravili ovog neumoljivog borca kojem danas ne pada na pamet odustati u bilo kojem aspektu života. Već na mom prvom treningu, dok nisam mogla izdržati ni zagrijavanje, potapšali ste me i rekli da moram polako, da će sve doći na svoje i da se ne forsiram. Tek da bi me ubrzo kasnije naučili da su moje granice puno dalje i već 2 godine kasnije radila sam špage i mogla izdržati i najteže pauze. Postala sam nešto što sam prije mogla samo sanjati. I naučili ste me da nema ne mogu, ali bez vas ne bih mogla biti ovo što danas jesam. Vjerovali ste u mene i onda kada sama nisam, govorili da znate da ja to mogu baš onda kada bih mislila posustati. Naučili ste me ustati se nakon što padnem i boriti se za sebe i ono što vjerujem, kao što ste to sami uvijek činili. Sjećam se kada ste šepajući potrčali do vrata kluba da izvirite za mnom i doviknete da pazim na nogu i brižno se osmijehnuli. Kada ste se čekajući me vozali za 3 parkirne karte oko aerodroma kako bih se stigla duže pozdraviti s Bornom, a bilo je 5 ujutro. Kako ste me redovito složenim pojasom znali udariti po nadlaktici i izazivati me da se branim i van tatamija. Kako smo plesali za Novu godinu, kako ste se uvijek veselili proslavama i kako ste voljeli pričati, a mi slušati. Kroz glavu mi samo prolaze brojne uspomene, jer bilo je i suza od smijeha, a i suza od ganutosti svime što smo ostvarivali. Uvijek ste bili tu za nas i govorili da će se sve riješiti, da se za ništa ne brinemo, samo polako. Ništa vas nije moglo zaustaviti da se smijete i da nastavite. Ni bolest, ni nesreće, ni štake, ni razni problemi, čak ni kada se činilo da je cijeli svijet protiv vas. A uvjerena sam da ni ovo nije kraj. Nadam se da ćete nam se i dozgora koji puta osmijehnuti i pokazati slovo pobjede. Neizmjerno ćete nedostajati. Hvala vam za sve i ostajete živjeti zauvijek na posebnom mjestu u našim srcima. Volim vas i nakon dopora treneru. Počivajte u miru. Dragi moj treneru Vlado, vi ste bili najbolji učitelj i učitelj koji se samo može učenik poželjeti. Vi ste bili jedan od onih koji je uvijek bio vedar i davao nam snagu i potporu na natjecanjima i na treninzima. Za vas imam najljepše riječi i uvijek ćete mi ostati u najboljem sjećanju i kao trener i kao čovjek. Dragi moj trener, moja duša je prazna, često vas se sjetim. Kad sam došao kod vas u dvoranu, primili ste me kao svoje dijete. Uprkos vašoj bolesti i kad vam je bilo najteže, bili ste sa mnom. Trenirali me, gurali i davali cijeloga sebe. Kad god izađem na tatami, imam uvijek osjećaj da ste tu pored mene, da me gledate i pokazujete palac. Nikad neću zaboraviti. U mom srcu ste zauvijek. Uvijek i zauvijek vaša Lana. Trener Vlado bio je uporan, uzor drugima, ponekad strog kada je trebalo, ali inače zabavan i spreman za šalu. Imao je pobjednički stav koji je prenosio na druge. Po
Pomagao nam je da idemo dobrim putem. Sjećam se da je na kraju nekih treninga provjeravao jesu li se oznojio tako što je prstom prošao po čelu i zatim ga promijenio sa drugim prstom koji nije bio mokar od znoja. Trener je uvijek bio dobre volje i nasmijan. Trener Vlado je stvarno bio jedan vrhunski čovjek. Svakog pojedinca je izvlačio maksimum. Nikad ne odustaješ, da se uvijek boriš. Težiš tom svom nekom cilju u sportu, pa da ti je zadnje u životu. Taj mentalitet je usađivao upravo trener Vlado Požežanac. Često ga se sjetim i hvala mu za sve što je napravio i za mene i za sve nas koji su kod njega trenirali. Trener Vlado bio je velik trener koji nas je trenirao s dušom i voljom. Ponekad je petkom nakon treninga rekao da za vikend idemo van se igrati, a ne doma igrati igrice. Hvala mi zbog njegovih šala i iskrenosti na treningu. Dragi treneru Vlado, ti koji si me pratio od kad sam bio u maminom trbuhu i tuko se i skupa s trenericom Martinom govorio kako ću ja biti pravi učenik tekvandoa i da ću nositi medalje oko vrata. Ti koji si na nekim neobaveznim kavama strpljivo gledao kako ti pokazujem svoje udarce i govorio da sam izvrstan, iako sam oboje znamo bio jako nespretan. Hvala ti. Siguran sam da si na sve skupa gledao prošle godine na tekvando kupu, pa tako i moju borbu u kojoj sam pobjednički izgubio, ali samo borbu, ne i nadu i vjeru u tekvando koju si nam ti svima usadio. Hvala treneru Vlado, tvoj učenik Vito. Hvala ti što si vjerovao u mene i onda kada ja nisam. Hvala ti što si me naučio što znači biti pravi borac. Trenutno vam ne mogu opisati kroz kakvu lavinu emocija i kroz kakvu bol prolazim. Nikada mi niste bili samo trener. Bili ste moj prijatelj, moj rame za plakanje. Osoba koja je uvijek bila tu čak i kada nije trebala. Kada bi pao, podigli bi me. Kada bi odletio, spustili bi me. Znajte da vas volim najviše na svijetu i da ćete uvijek imati svoje mjesto u mome srcu. Zadnja fotka s našim Vladom, kada si bio toliko ponosan na nas, kada smo prošli spirit test i položili za crne pojase u Hapkidu. Hvala ti kaj si nas godinama stimulirao i gurao iznad naših mogućnosti, ostavivši pri tom neizbrisiv trag u osnivanju i razvoju Kvanjom Hapkida u Hrvatskoj. Teško mi je govorom izraziti se kako se osjećam kada se sjetim, jer zbog vas smo svi zajedno bili poput velike obitelji koje ćete uvijek faliti. I uvijek ću vas pamtiti kao primjer upornosti i brige, a i kao prijatelja isto. Prihvaćanjem različitosti i uključivanjem osoba s invaliditetom u svijet sporta, Vlado Požežanac je prihvatio izazov i dokazao kako svatko pripada društvu i na svoj mu način doprinosi. Od 2014. godine rad s trenerom Vladom i tekvando postao je sastavni i neizostavni dio života Bibe, Zdravka, Vere, ali i mnogih drugih kojima su upravo trener Vlado i mala početna grupa krčili put. Osjećaj zadovoljstva i uspješnosti, zdravlja i ugode, odricanja i samodiscipline, prijateljstva i novih iskustava. To su vrijednosti koje promiče sport. To su vrijednosti potrebne svakom čovjeku, pa tako i ljudima s invaliditetom.
Kada jednom ovom zafalim se tilu, šta je cili život snilo kraj tebe, pusti neke ova pisma od me bolu i polako razdili me od tebe. Kad me jednom noć ne isprati u zoru, kad me tvoji poljubci ne probude, pusti jugu, neka prospe me po moru. Neću suze i po dobru pamti. Kada jednom ovom zafalim se tilu, šta je cili život snilo kraj tebe, pusti neke ova pisma od me bolu i polako razdili me od tebe. Kad me jedno